Mjesecima unazad osjećao sam snažan poticaj snimiti novi dokumentarac o Međugorju. I evo me s timom u našem uredu. Predstavljam plan snimanja i scenarij. Ja sam hodočasnik koji se priprema za hodočašće u Međugorje. Putem susrećem ljude, laike i svećenike kojima je susret s Međugorjem na neki način promijenio život. Ovo je plan, a providnost će učiniti ostalo. Krećemo iz Zagrebačke Dubrave u potrazi za pravim hodočasnicima. Velečasni Marijan Štingl, voloderski župnik, išao je 7 puta u Međugorje biciklom, a Goran Ivančić 18 puta pješice iz Velike Gorice. Jednom su ga napali psi, jednom je morao odustati, a svaku je hodnju prikazao kao žrtvu za duhovnu i moralnu obnovu hrvatskog naroda. Kako se pripremiti za ovakav način hodočašćenja u Međugorju? Pa da, hodočašće, iako je moje nekako vozočašće, evo, Goran je pravi hodočasnik, je pješač i ide od mjesta do mjesta, mi se vozimo, pa možda nekako tu i lakše, ali zaista evo, nijedne godine nešto nisam posebno se pripremao za bilo kakav put. Znao sam par puta umoran sjest na bicikl i krenuti i jednostavno na brzinu zadnjih 5 minuta se pripremiti i idemo. To je to, nema neke posebne pripreme, ali vjerujem da je to baš snaga koju nam Bog daje. Evo, puno puta sam doživio da bi čak najradije sam si pomislio škucam išao, šta mi je sad to trebalo. Što si bliže cilju, to je sve lakše i lakše. Jel vi putem možete moliti ili razmišljati o nekim stvarima? Što vam je u glavi dok se vozite? A najčešće putem nekako noć, predvečer, noć i evo, jutra, onda kad je jako sunce pokušavamo se odmarati. Naravno da kao grupa onda imamo više priliku moliti, onda kad je manji promet na cesti, onda evo, se skupimo pa jedan iza drugoga ili uz drugoga i molimo zajednički krunicu i ako imamo negdje priliku, uvijek imamo svetu misu negdje, ali nastojimo, ja imam prilike razmišljati o svom životu i ne samo životu, nego mnogim nekim svojim životnim stvarima. Evo. To mi je baš prilika da se napunim. Evo, Mladifest mi je u Međugorju uvijek najjača duhovna obnova koju sam doživio. Evo, već 16 godina odlazim tamo i zaista mi je to nešto što i sad kao svećenik tražim upravo to vrijeme svog nekog godišnjeg odmora, samo da mogu biti tamo. Ništa drugo me ne zanima nego jednostavno Međugorje i Mladifest svake godine. Kad smo išli baš tu najteža dionica Grčaca do Knina, kad sam išao sa jednim prijateljem i izmolili smo 3 ružarija i izmolili smo jednu krunicu iz 4. i onda je on rekao, ma dosta mi je već molitve, ti moli, a mene ostavi na miru, ne. I onda je njega zgrabilo, ne znam, mislim da su leđa bila i ova potkoljenica dolje. I stvarno mu je bilo teško, nije on neki razmažen tip da bi sad on svaki čas. Ali on je stajao svakih 100 metara, ne? A ostalo možda 10 km do Knina. Ne? I vidim da se strašno mučio baš kad je stala ta molitva. I vidim da se iz te molitve crpi snaga i da Gospodin malo po malo daje baš po toj molitvi. I ta duhovna priprema najbitnija. Znam mnoge ljude koji su, evo, muškarci i žene koji su danas svećenici, časne sestre, znam divne, prekrasne obitelji koji su se promijenili svoj život i sa brojnom djecom. Evo, 2008. godine jedan svećenik svjedočio na Mladifestu i mene to njegovo svjedočanstvo toliko dirnulo, potaklo da postanem ja jednog dana svećenik i tada rekao, evo, želio bi da neko od vas ovdje bude na ovoj bini da kao ja svjedoči i zaista to se dogodilo 2016. godine. Ja sam bio taj koji je svjedočio, onda sam opet to ponovio. Rekao, evo, bit ću sretan ako se netko nakon moga svjedočanstva oduševi za svećeništvo ili redovništvo. Zaista na te godine mi se javila jedna djevojka iz Splita koja je postala sada časna sestra. Znači, to su vidljivi plodovi Međugorja. Evo, pa i Mladifest u našoj Hrvatskoj je plod Međugorja. Plodovi su fenomenalni, Papa Franjo je najzaslužniji za, neću reći za priznanje Međugorja, se ne može ni priznati dok traju ukazanja, ali je status Međugorja bitno ojačan i svećenici sad mogu organizirati hodočašće u Međugorje. Tu ima toliko zvanja, tu ima toliko promjena života, tu su ljudi našli mir, radost, ljubav, tako da za budućnost se ne brinem. A Gospod će to najbolje provide kako treba. Međugorje za mene je upravo to. Mjesto gdje mogu napuniti svoju dušu, svoj život, da mogu živjeti kao svećenik, da mogu djelovati. Bez Međugorja danas bi mi bilo teško bilo što učiniti. Međugorje je za mene mjesto koje je promijenilo moj cjelokupni život i utjecalo je za moju vječnost, a to je jedno zbog čega vrijedi živjeti.
Put nas dalje vodi do naselja Botinec s onu stranu Save i zajednice na novorođeni. Prije 6 godina skupina mladića odlučila je hodočastiti u Međugorje, za što im je trebalo 15 dana hoda. Prije razgovora smo pjevali i zazvali Duha Svetoga za uspješno snimanje. Evo, to je bila 2015. godina i zapravo to je bilo jedno duhovno buđenje počelo u župi. Župa je bila u dosta teškom stanju, nije bilo mladih, postao je taj veliki problem sa drogom ovdje koji je bio aktualan i općenito mladi nisu bili zainteresirani za duhovni život. I dolaskom velečasnog Ivice Berdika je pokrenuta jedna akcija posta za 2 nakane. 5 ljudi je postilo svaki dan o kruhu i vodi godinu dana na nakanu duhovnog buđenja župe, ali se naglasak stavio i za povratak mladih. I zapravo gospodin je uslišao tu molitvu i počeli su dolaziti jedna prva grupa mladih, nas je bilo tad tako između 30 i 40. I kad se spoji Duh Sveti i mladenački žar, onda ima puno ideja, neki koji su onako pomalo lude, neke su svetački lude. I tako je naš Karlo Andrijević, jedan od hodočasnika, i njegov bratić Patrik Horvat, koji isto hodočastio, su na ljetovanju u Pirovcu došli na ideju da bi krenuli pješke prema Međugorju. Mi smo tu ideju prihvatili jer smo osjećali da Bog ima još puno toga za nas. I htjeli smo na neki način napraviti zahvalu Gospi za sve što je do sad se dogodilo i što je izmoljeno u župi, ali i preporučiti se za dalje. Naravno, odjeknulo je puno šire, naši prijatelji zajednice su se oduševili i podržali nas. Onda se to zapravo proširilo na cijelu župu, tako da je cijela župa, uključujući one koji nisu baš aktivni u crkvi, počela to pratiti, podržavati. Mi smo u Međugorje otišli zapravo sa punom kovertom molitvenih nakana, jednom debelom ovako kovertom ljudi koji su nam se preporučili da putem molimo za njih. Pa vjerujem da je jako utjecalo na mene taj put, zato što sam jako vezan za Gospu, njegujem pobožnost Gospi, i vjerujem da sam po Marijinom zagovoru dobio većinu nekako, kako bih rekao, usmjerio se moj život u pravom smjeru tamo gdje treba po njenom zagovoru i po njenim rukama. A svaki dan je imao svoju dinamiku koja je bila onako vojnički određena, baš poštivala se disciplina, to je jako važno. Ustajali bi jako rano, već negdje oko 4 sata. Išli smo na Mladifest, znači druga polovica 7. mjeseca, ne može biti toplije nego što je tad. Asfalt je usijan, žedni smo, tako da smo nastojali krenuti rano ujutro i onda napraviti pauzu negdje oko podne, od podne do 3, baš da ne hodamo, ali je stvarno bilo gotovo nemoguće u tim uvjetima, i onda bi nastavili dalje. Evo, imali smo uglavnom gostoprimstvo u crkvama, kod župnika, redovnika, međutim, onda kad ne bi uspjeli doći u crkvu, stvarno je providnost nam dovela ljude na put koji bi nas ugostili i nahranili, tako da osvjedočili smo se putem baš u Božju providnost koja nas je vodila cijelo vrijeme. Svakom je palo na pamet da odustane. S druge strane, ja sam osobno imao 3 ili 4 krvava žulja, drugi su imali poteškoće sa tetivama, česti bolovi u petama, u koljenima, hoda se po betonu, po asfaltu, vruće je jako, tako da zapravo ta borba koja se odvijala nama u glavi svaki dan nas je jačala, ali i plašila, jer smo znali ujutro kad ustanemo da slijedi opet, treba izboriti cijeli dan u kojem će ti sigurno 50 puta minimalno pas na pamet da odustaneš. Mislim da je to bila jako dobra vježba za karakter naš i za izgradnju.
U kojem trenutku ste znali da ćete doći do kraja? Kad smo gore s brda vidjeli dolje crkvu Svetog Jakova. Da smo znali, to je stvarno je bio tako prekrasan osjećaj. To je jedna posebna pobjeda s Bogom. To nije nekakav uspjeh, ne znam, individualni ili uspjeh grupe, nego stvarno znaš da si s Bogom nešto napravio. Evo, to je najveće zadovoljstvo. Jeste li putem uspjeli biti svjedoci? Jeste nekom navještali, jeste svjedočili nekome? Je li bilo nekih susreta zanimljivih? Bilo je situacija gdje su nam ljudi, evo kao što sam i rekao, govorili svoje nekakve poteškoće u životu, molili smo za njih, nosili Gospi, a evo čak smo imali tu milost da Bog preko nas posije sjeme da se osnuje jedna nova molitvena zajednica u općini Rakovica koja i dan danas djeluje. Evo. A čak bi možda izdvojio i još jednu situaciju gdje smo u samom finišu, zapravo zadnji dan, zadnje jutro prije nego što smo trebali doći u Međugorje, u negdje oko 5:30 ujutro, čini mi se, jedno 15 metara ispred nas, 20, se dogodila prometna nesreća. Dva mladića koji su se vraćali iz izlaska, vozač je zaspao, naletili su na neku ogradu, bankinu i auto je poskočio i pao na krov. I ponovno se vratio. Mi smo mislili, kad smo vidjeli kako to je izgledalo, ovo je kraj. Mi ćemo sad izvući trupla iz auta. Došli smo tamo, momcima nije bilo apsolutno ništa. I sad kako je to bio taj zadnji dan, baš smo odlučili ovu zadnju dionicu prikazujemo za njih. Nakon nekoliko dana bila je porcijungola, Sveta Gospa od Anđela, i tada je potpuni oprost i Bog udjeljuje preko svoje crkve posebne milosti i vozača koji je vozio taj auto smo sreli na ispovjedi. On je uletio baš ispred nas dvojice i zamolio da li se može on ispovjediti ili se žuri, a želio bi se ispovjediti. I ja sam ga tad pogledao u oči i rekao, pa ti znaš ko smo mi, jel se ti nas sjećaš? I onda on povezao, vi ste me izvukli iz auta onaj dan. I on kaže da se njemu prelomilo nešto poslije, da je odlučio se doći ispovjediti. Pošto nismo imali prilike ići u vojsku, to je nama bila kao neki, ajmo reći, vojni rok, ali bila je ta duhovna dimenzija koja tamo fali, a koju smo mi imali. Tako da ja vjerujem da je nas jako, jako izgradilo baš tih 15 dana. Moram priznati da je to dosta nas ojačalo karakterno i baš zbog te borbe u sebi čovjek neke stvari, neke svoje slabosti čupa, ali to naše, čak ne bih rekao prijateljstvo, nego bratstvo, je melem na tu ranu. I zbog toga smo mogli izaći iz tih borbi sa samim sobom još kako bih rekao, poletniji, snažniji. Tu ima neko ko će te prigrliti, ko će podnijeti tvoje slabosti, ko će podnijeti tvoj križ na neki način. Tu mi je Gospa baš bila puno progovorila o mojim pogledu na žensku kao osobu, ženu, kako sam ja njih gledao, kako sam njih često osuđivao i to, a nisam nikad pogledao sebe kako to radim. I tad sam se još jako borio i bio i s pornografijom i sa svime i u toj šutnji koja je trajala neki 20 km, koliko već, nisi imao šta raditi nego ući u molitvu i tako, i u jednom trenutku mi baš Gospa bila progovorila, Nikola, to si krivo radio, tako i tako si osuđivo cure, i kad se to sve izdešavalo, kad smo došli u Međugorje, kad sam se ispovidio, kad sam to sve iznio, ko da je jedan veliki teret s mog srca pao. Znači, od tad sam prije nikad nisam mogao s curom doći pričati, 10-15 minuta, nešto normalno. To je bilo više kako je tad bilo na faksu, a sad poslije tog, i oženio sam se i sve, tako da je veliki zaokret u mom životu napravila, pogotovo taj put. Pa meni je najjače bilo kad smo bili u Korenici, tamo smo spavali u jednoj veterinarskoj stanici. Bili smo svi u jednoj sobici u svojim vrećama za spavanje i naš velečasni Berdik nas je tamo, ajmo reći, čuvao i pripremao se da s nama krene ujutro na svetu misu. Ta sveta misa bila je oko 5:30 ujutro, ako se ne varam. Mi smo se probudili, došli smo na misu kao i prije što smo dolazili. Međutim, ovaj put prije molitve Oče naša, velečasni nas je pozvao da dođemo oko oltara i da se primimo za ruke. Posvijestio nam je da je sad ovdje prisutan živi Bog. I svi zajedno smo molili Oče naš i to je za mene stvarno bio baš jedan prekrasan trenutak koji me baš promijenio. Baš mi je dočarao šta je sveta Euharistija. Da je živi Bog sada ovdje prisutan. Što je to što ste vi donijeli župi nakon Međugorja? U Međugorje kad smo išli, putem smo razmišljali i razgovarali, a pogotovo nam je to naš brat Matija približio, da je zapravo Međugorje župa kakva bi trebala biti.
Da to nije samo nebo na zemlji, mjesto gdje Gospa došla, gdje se ukazala, nije samo mjesto ukazanja, nego župa kakvu Bog i kakvu Gospa zamišljaju i kakvu želi da mi od tamo ponesemo u svoje župe. I ja vidim da je taj hod, taj naš put, to naše osobno i zajedničko učvršćivanje u toj duhovnosti, u pobožnosti Gospi, u jednoj toj i muževnosti i probijanju nekih svojih granica, to je nas oblikovalo, a onda sigurno se prelilo i na zajednicu na novorođeni, koje je to isto puno značilo, koji su nas pratili svojim molitvama, i zajednica i naše obitelji i cijela župa nas je pratila i bila ponosna na nas. Mi smo bili ponosni na našu župu kako nas prati i osjećali smo tu njihovu ljubav i zagovor. I kad smo došli ovdje nazad, mogli smo i dalje nastaviti djelovati u župi i dati sebe na raspolaganje i župniku i župi i ljudima u viziji koju nam je Bog dao za župu, da jednostavno služimo i da ova župa postaje isto slična Međugorskoj, slična toj župi kakvu Gospa želi. Za mene je Međugorje mjesto promjene srca, promjene života, ali i mjesto koje će utjecati na velike promjene i u crkvi i u svijetu, što ćemo tek vidjeti. Za mene je Međugorje povratak majici, povratak ocu. Za mene je Međugorje dom u koji se uvijek rado vraćam. Za mene je Međugorje raj na zemlji. Za mene je Međugorje mjesto gdje je nebo poljubilo zemlju. Odlazimo u Zaprešić gdje se nalazim s vjeroučiteljem i trajnim đakonom Ilijom Nikolićem koji je 18 puta bio duhovni voditelj hodočašća u Međugorje. Mogu reći da me je zapravo Blažena Djevica Marija uvijek nekako pratila, jer sam kao dječak sa 4,5 godine ostao bez majke koja je umrla sa 25 godina. I osjećao sam njezinu blizinu i osjećao sam zapravo da je ona zauzela mjesto moje majke. I da me ona vodila kroz život, osobito kroz molitvu Svete Krunice, kroz listopadske i svibanjske pobožnosti gdje smo kao djeca u župi preslavnog imena Marina u Vrbanji, u Slavoniji, molili. Poslije, kada sam otišao i na studij za vjeroučitelja, odnosno kada sam želio raditi u školi, te 1997. godine osjetio sam u svome srcu poziv da trebam doći u Međugorje. Jednostavno odazvao sam se tom unutarnjem, rekao bih, glasu kroz svoju savjest i išao sam s jednom grupom mladih iz Zaprešića. I kada smo ušli u autobus, kada smo sjeli, onda je taj voditelj rekao: vi niste došli ovdje slučajno, vas je neko pozvao. Razmišljao sam o tim njegovim riječima, poslije smo išli posebno na mjesto Križevac. Tu sam prvi puta se uspinjao po tom brdu, promatrao sam tu čudesnu prirodu i kada smo došli tamo, pomolili smo se, a ja sam među posljednjima ostao gdje sam još želio nekako moliti, a zapravo taj moj hodočasnički put je bio posvećen da molim za svoju buduću zaručnicu. Sudjelovali smo na večernjem programu. Nakon toga vraćali smo se u Sinj i tada sam prvi puta bio u Franjevačkom samostanu u Gospe Sinjske i tada sam ponovno molio na istu nakanu za moju buduću zaručnicu, ne znajući pred Gospinim kipom da je i ona nekada molila tu za svoga budućeg muža. Upravo zahvaljujući Međugorju odlučio sam prije 23 godine moliti krunicu svaki dan. Dao sam Gospi zavjet da ću do kraja života izmoliti svaki dan najmanje jednu krunicu. Krunica mi je toliko toga pomogla, toliko me približila Mariji, moju obitelj, gdje i mi u obitelji često molimo Svetu Krunicu, devetnice, osobito kada je obljetnica našega braka, a vjenčali smo se na Veliku Gospu, tako da je to najljepše i najučinkovitije duhovno oružje koje trebamo imati rado u svojim rukama i u svome džepu. Samo trebamo moliti. Sjećam se dobro jednoga primjera sa jednom našom hodočasničkom grupom gdje je jedan bračni par imao poteškoće, odnosno oni nisu
mogli imati svoje dijete, svoju djecu. I evo, oni su molili i više puta su ih hodočastili u Međugorje i onda su jednu prekrasnu djevojčicu Niku usvojili. I kad je Nika malo porasla, usvojili su je za godinu dana. Nika je zajedno s njima išla u Međugorje, penjala je se sa svojim roditeljima, sa svojom mamom, sa svojim tatom na Križevac. Posebno je to bilo dirljivo vidjeti kako Nika mala ide bosa. Roditelji su išli bosi i ona je išla bosa. To je nešto prekrasno. Poslije će taj bračni par još usvojiti 2 brata. Tako da su oni usvojili 3 djece. Evo, ove godine obilježava se 40 godina ukazanja Blažene Djevice Marije u Međugorju. Moj tim i ja spremamo se na hodočašće. Doduše, to nisu hodočašća kao što su bila u srednjem vijeku. Mi ćemo ići autom, nećemo ići na noge, što se kaže. Što bi nam preporučili tom prigodom? Ovo je posebna obljetnica, svi očekuju nešto veliko, moguće da će se zaista nešto veliko dogoditi, ali samo po sebi činjenica da je to već 40 godina da se Gospa na tom mjestu ukazuje, barem tako vjerujemo, mnogi od nas tako vjeruju, još se samo čeka da crkva izrekne svoj pravorijek, a i mi koji smo štovatelji Kraljice mira vjerujemo da će se sigurno i to uskoro dogoditi. Kako da se pripremimo ovaj puta za ovo hodočašće ili vozočašće? Pa ovo je uistinu posebna obljetnica 40 godina. Mislim da se svi mi tome veselimo i radujemo. Ali mislim da na svako hodočašće, pa i na ovo koje se sigurno razlikuje ili će se razlikovati od drugih obljetnica, trebamo ići zahvalnog srca. Trebamo ići molitvenog srca. Drago mi je i da će ovaj film ugledati evo svjetlo dana, da će on isto imati jednu snažnu poruku. Pa evo, pratit ću vas u molitvi. Želim vam puno Božjega blagoslova, zagovor Kraljice mira, da i oni drugi koji će progovoriti kroz ovaj film, evo, govore istinu, govore Marinu ljepotu, govore i upućuju nas na našeg spasitelja Isusa Krista. A Blažena Djevica Marija je upravo najkraći put, najsigurniji put prema našem spasitelju. I evo nas kako krećemo na naše odredište. Atmosfera je odlična, uzbuđenje raste, a malo odmora tražimo u predivnom ambijentu odmorišta Gospe od puta. Molimo za blagoslov i nastavljamo dalje. Gospe od puta, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Putem se prisjećam mog prvog dokumentarca mistične pojave u kršćanstvu iz 2006. godine gdje sam 15 minuta posvetio Međugorju. Evo snažnih riječi fra Joze Zovka koje je tada rekao. Međugorje je iskustvo Boga, Božje blizine, taj tabor koji nije izostao, Bogu hvala, našoj generaciji, i zato imamo nadu. Međugorje je tabor gdje Bog govori i čovjek poželi. Ovdje je najljepše, ovdje je dobro. Međugorje je meni čudo i ne samo da se događaju tamo čudesa, već sama ta ideja je čudo koje nismo dokučili. Dakle, jedno kozmičko djelo, čudo koje nadilazi naš našu generaciju, već će se vidjeti kasnije plodovi. Da se nije dogodilo, koliko bi bio svijet siromašniji. Ulazimo u Međugorje u noćni sat. Kako se primičemo ovim poznatim tornjevima, već osjećamo Božju prisutnost. Drugoga jutra okupljamo se na trgu pred crkvom Svetog Jakova gdje razrađujemo plan. Narednih ćemo dana proći sva dobro poznata mjesta koja posjećuju hodočasnici, počevši od Gospina kipa, kipa Uskrslog Krista, Križevca i Podbrda. Međugorsku avanturu započinjem razgovorom s međugorskim župnikom fra Marinkom Šakotom. Za početak me zanima kako je to biti župnik u Međugorju. Mogu reći, dakle, lijepo, u svakom slučaju to je prvo, to je milost, baš biti župnik ovdje, biti na službi ovdje, inače.
ali evo kao župnik još na poseban način. A s druge strane, naravno, ima svoje izazove, svoje poteškoće, puno posla, ali je sigurno milost jer na ovaj način, ja osobno tako osjećam, mogu Gospi služiti hodočasnicima, evo služiti župljanima, biti na ovom mjestu gdje je Gospa daje tolike milosti. Koliko se Međugorje promijenilo od prvih ukazanja svih ovih 40 godina? Međugorje se izvana promijenilo prilično. Narastao je broj kuća, broj pansiona, broj hotela, dakle za smještaj hodočasnika. Tu se dosta toga promijenilo. A iznutra, dakle ono što je bitno za Međugorje, to je nutrina, to je duhovnost. Tu su isto stvari mijenjale, odnosno rasle su. Kad je Gospa pozvala da se klanjamo Isusu Otarskom sakramentu, onda je uvedeno klanjanje. Kad je rekla molite se pred križem, uvedena je molitva pred križem. Kad je rekla pripremate se za Euharistiju, molite se Duhu Svetom kao priprema za Euharistiju, onda je uvedena molitva Duhu Svetom. Postite 2 puta u tjednu, srijedom i petkom. To je, možemo reći, Gospina škola ovdje u Međugorju. Kako vidite Međugorje u budućnosti? Pa vidim kao što je sada, dakle nepromijenjeno, u smislu tome da bez obzira kako se stvari mijenjale na terenu u svijetu, ali Međugorje ostaje isto. Na početku je tako bilo i ostaje isto i danas, ostaće, ja vjerujem, tako i u budućnosti, kao mjesto molitve, mjesto duhovnosti, mjesto poziva da se vratimo Bogu. Evo, ako vas mogu pitati nešto osobno, da li osobno vjerujete u ukazanja Kraljice mira u Međugorju? Da, potpuno sam uvjeren. Dakle, već od početka sam ja tu bio, kao dijete, 13 godina sam imao kad se Gospa ukazala. 3. dan sam čuo da se Gospa ukazala. Tu sam rođen u blizini Međugorja, 5 km odavde u Čitluku. I 3. dan sam dakle čuo, a 4. dan 27. lipnja 1981. godine već sam bio na brdu. U blizini djece, u blizini vidioca. Promatrao sam ih za vrijeme ukazanja. To je bilo nekoliko trenutaka jer je bilo jako mnogo ljudi koji su se gurali, htjeli svi vidjeti. Tako da sam za nekoliko trenutaka gledao njih kako doživljavaju, kako dakle, gledaju Gospu. Njih 6. Jako je bio mlađi od mene 3 godine, imao je samo 10 godina. Evo, to je moje prvo iskustvo. Kasnije sam stalno dolazio tu i ja sam dobio zvanje zahvaljujući Međugorju. Ja ne znam bi li postao Franjevac svećenik bez iskustva Međugorja. Dakle, stalno sam dolazio ovdje, stalno me Međugorje privlačilo i onda je sve to djelovalo na mene da sam se odlučio za ovaj poziv. Jako lijepo. Koju poruku Kraljice mira bi posebno istaknuli? Pa ono što ona ističe, a to je poziv na mir. Dakle, ona poziva nas da krenemo putem mira, putem pronalaženja mira i putem davanja mira drugima. Dakle, ta 2 momenta imamo, da ja pronađem mir i da ja pomažem drugima. To Gospa želi. Obično se govori da je Međugorje zapravo najveća ispovjedaonica na svijetu. Recimo, kako je došlo do tog fenomena? Imamo i poznata su i druga marijanska svetišta, ali zašto baš u Međugorju toliko ljudi osjeća poticaj često puta, možda čak i po prvi puta se ispovijediti ili nakon dugo vremena se ispovijediti? To je fenomen, to je ono što ostaje pitanje, dakle, zašto ljudi ovdje osjete potrebu da se ispovijede. To je nešto čudesno, ja sam toliko puta doživio. Čovjek se nije htio ispoviditi, kaže, pada na koljena i kaže, ja se nisam htio ispoviditi, nisam imao namjeru ispoviditi se. Međutim, osjetio sam jednostavno poziv, poticaj da se ispovidi. I što je ovdje bilo od početka, dakle da su fratri, svećenici bili spremni slaviti sakrament ispovijedi. Što su bili spremni na to, što su bili spremni sjediti i slušati ljude. To je od početka i to je ostalo do dan danas. Dakle, ti poslužitelji sakramenta ispovijedi tu su, na raspolaganju su i ljudi jednostavno su imali priliku za to. Koji su po vama najveći plodovi zapravo Međugorja u svijetu? Najveći plodovi Međugorja su obraćenja. To je, dakle, postoje ozdravljenja, tjelesna ozdravljenja, imamo mi dokumentirano to, sačuvano. Ali najveći plodovi su obraćenja. I to je ono najvažnije zapravo što se treba dogoditi. Dominikanac pater Marko Bobaš poveo je u Međugorje grupu vjernika s Korčule i Pelješca.
Među njima je Ivana koja ima snažno svjedočenje o ozdravljenju svoje kćeri. Dolazim iz Orebića, malo mjesto na Pelješcu. Ovo je moje dijete, 4. djevojčica koja je po zagovoru Međugorske Gospe ozdravila. Bilo je to prije 6 godina na blagdan Božanskog milosrđa, kada sam potaknuta Duhom Svetim odlučila nakon bolnice doći na susret karizmatskih molitelja. Taj susret je vodio Salvatore Martinez iz Italije i govorilo se između ostalog o ozdravljenju. Kao majka došla sam između 1200 hodočasnika molitelja upravo u ovoj žutoj dvorani Ivana Pavla II. I provela 3 dana, plačuć, moleć, zagovarajuć. I tu su se dogodila velika čudesa. Naime, između 1200 ljudi profesor Salvatore Martinez izabrao je mene i rekao dođi na binu. Kad sam izašla, rekao je ove riječi: pogledajte ovu ženu, vidite on kosu, lice, odjeću. Da li itko od vas zna što se događa u njenoj duši? Ja sam plakala jer sam znala s kojom nakanom sam došla moliti za ozdravljenje bolesne djevojčice koja boluje od autoimune bolesti krvi, hemolitičke anemije. Kada sam se vratila kući, rekla sam mužu: ovo su najljepša 3 dana mog života nakon našeg braka i rođenja 4 kćeri. Sutra dan sam otišla u bolnicu s djevojčicom na ponovne pretrage i svi nalazi su pokazali da je potpuno zdrava. Dakle, Međugorje, bar za mene, je mjesto gdje se može najlakše i najbrže susresti Marija Majka. Na kraju dana evo nas kod kipa uskrslog Krista gdje uvijek netko moli. Vjernike privlači ova neobična pojava. Iz Isusova koljena već godinama izlazi tekućina. Očito je riječ o onoj vrsti mistike i nadnaravnog za čime mnogi čeznu, a ovdje to pronalaze. Što god značila ova pojava, činjenica je da je ovdje nastao jedan novi molitveni prostor, a to je ono bitno. Hodočasnici ovdje mole, nalaze utjehu i mir. Noć uoči svetog Ivana spavali smo vrlo malo. Na podbrdo smo krenuli rano kako bi gore bili prije zore. Hoda do Gospina kipa gotovo da se ne sjećam jer sam gore bio kao prenesen. Trenutak kad sam ugledao Gospin kip bio je nadrealan, gotovo kao da sam vidio samu Gospu. Nismo bili prvi jer tu uvijek nekoga ima. Čekali smo zoru u molitvi i pjesmi, a broj vjernika je sve više rastao da bi nas u jednom trenutku bilo oko 500. Zdravo, zdravo, zdravo Marijo, zdravo, zdravo, zdravo Marijo. Dečki su odradili odličan posao, što je za snimatelje u ovim uvjetima bilo vrlo zahtjevno. Spuštamo se. Neki to čine vrlo radikalno. Nisam tako hrabar, ipak moram dovršiti snimanje živ i zdrav. Pred župnu crkvu stižemo točno u trenutku kad stižu i hodočasnici iz Humca. Hodnja mira postala je tradicija na ovaj dan kad se Gospa djeci ukazala po prvi puta na brdu ukazanja prije 40 godina. Ovo hodočašće dugo 15 km hodaju domaći, ali im se pridružuju i mnogi strani hodočasnici, barem u jednom dijelu. Sve završava klanjanjem pred presvetim oltarskim sakramentom. Naša sljedeća destinacija je kuća zajednice Majka Krispina koja zbrinjava žene u potrebi. Desa Jelavić i Marina Damjanović bile su ovisnice o teškim drogama. Marina je ovdje na iskustvu, a Desa je voditeljica kuće. Kao heroinskoj ovisnici život joj se promijenio u susretu s jednom časnom sestrom u Međugorju. Ona kaže meni: dijete moje, pa šta se s tobom događa? I sad ja kontam, sad ću joj reći kad smo me svi odbacili, reći joj totalnu istinu, nek me ona potjera i to je to. I sad ja njome kažem ono što nikome nisam nikad rekla, ona meni govori: ljubavi. I to je bio trenutak, taj jednostavni trenutak koji je
mi je tom trenutku baš mi ono duboko, istinski dotakao srce. I počela sam osjećati da se otvara taj dio mene, da počinjem prepoznavati i pronalaziti ono za čim sam cijeli svoj život u biti čeznila. Sa 20 godina sam došla prvi puta u priliku da pristanem na jaču drogu, odnosno na ekstazi. I u mom umu se više nije nalazilo onako razmišljanje makni mi to s očiju, nego pa ajde, samo ću jednom probat. Ajde, samo ću jednom probat da vidim kako je to i ono, nema šanse, neću više nikad, nisam ja taj tip, nije to za mene. To je jedna od najvećih laži koje postoji na ovome svijetu. Samo ću jednom probat. Iz tog svog, reći ću i malog iskustva, jer ja sam bila onaj tip ovisnika što bi se reklo rekreativni. Znači, ja sam probala možda 30-ak puta jaču drogu. Kroz godinu dana, ravno godinu dana od jedne nove godine do sljedeće. Nisam bila onaj tip ovisnika, znači ne znam koji je sve rasprodao. Znači, moji roditelji nisu ni znali da ja uzimam. Znači, jedino što je mama primjećivala je da sam ja loše. Mama je jedino primijetila da sa mnom nešto nije u redu. Ja sam postala agresivna, znači nasilna. U moje srce se uvukao nemir, strah, tjeskoba, depresija, teške anksioznosti. Znači, ja koja sam komunikativna i koja volim ljude i stvarno mi nije problem razgovarati s ljudima, postala sam takva da jedina osoba s kojom se nisam bojala razgovarati je bila moja majka. Jedino sam s njom mogla razgovarati bez straha. I to je ono često što droga zapravo napravi čovjeku. Duhovno ga ubije. Dakle, 4 godine sam bila u zajednici. To je bilo jedno iskustvo duboko, dakle jedno saznanje, jedan put učenja oprosta, jedan put učenja molitve, čitanje riječi Božje i tako. Ali cijelo vrijeme što se događa u mojoj nutrini, dakle, Međugorje u mom srcu stalo negdje tu. Dakle, želja neka još neformirana. Ne znam ja u biti što konkretno želim, ali znam da sad želim ono što sam primila tada je ono toga bilo puno manje nego sigurno danas, jer čovjek kad je u jednoj sprezi sa Gospodinom prima od njega svaki dan potvrde i ljubav i tako. Ja se želim vratiti u Međugorje. Zašto? Želim sad nekako ono svu tu ljubav, ljepotu nekako dati dalje, razumijete? Imam tu ideju, ali ne znam kako. Ja sad molim Gospodina sve te 4 godine, Gospodine, evo, molim te, daj mi milost, jer ne znam ni inače šta ću sa životom. Nema napuštena, ja nemam ništa, ja nemam dinara, imam to dijete u naručju i ništa više, apsolutno. I šta se događa? 4. godina pri kraju, telefonski poziv u sestre Bonifacije, ove što me primila, što mi je rekla ljubavi. Ona mene zove iz Međugorja i kaže, znaš zlato moje, ovako malo govori, znaš zlato moje, evo ja sam nešto mislila otvoriti jednu, znaš, zajednicu za žene, ono ko što si ti bila, ali ne znam ti ja to sama, kaže ona meni. Ma bili ti došla zlato, meni pomogla u tome. I ja samo sam izašla vani i pogledala joj u nebo i rekla, Gospodine, hvala. Kada sam se obratila, Gospodin mi je, ja stvarno vjerujem da je to njegova milost i da je to ono što mi je on otkrio. Što je to droga? Jer ja sam se kroz taj put cijelo vrijeme pitala šta je to. Nakon 3. puta što sam uzela, mi je postalo jasno da droga i neprijatelj, mislim, đavao da idu kao prsti nokat. Zapravo sam postala svjesna da sam pustila njega u svoj život i da je počelo mučenje. To nitkom na ovome svijetu ne bi poželjela. Ja nikada kroz sve te gobe što sam normalno kroz zajednicu prošla, sva iskušenja ovako, nikada nisam imala niti jednu pomisao da napustim put spasenja. I kad sam se obratila, onda mi je Gospodin dao posljednju puzlu u toj slici, mozaiku, što je droga. Droga je svjetovna zamjena za hostiju. Znači, kako u hostiji primamo živoga Isusa, živog Boga, Krista, spasitelja, samo ljubav, koja se predala za sve nas. U drogi primamo neprijatelja.
bilo kakvog sastava ta droga bila. Bila prah, bila sličica, bila na iglu, bilo šta. Znači, sastavni dio svake droge je demon. I to je đavolska pričest. I to je najbrži i najlakši način na ovome svijetu kako započeti opsjednuća, posjednuća i ta čuda. Desa i Marina, ovdje ćemo se zaustaviti. Za vrijeme snimanja smo shvatili koliko su vaše priče kompleksne, pa sam ih odlučio dovršiti u mom sljedećem dokumentarcu Raskrižje. Sada nam još samo recite zašto bi svi trebali doći u Međugorje. Međugorje je za mene jedno posebno mjesto, mjesto gdje sam doživjela u svom djetinjstvu susrete sa živim Bogom, sa majkom Marijom. I posebno mi znači to što me majka baš ovdje dovela. Znači, majka me dovela ovdje da liječi moje rane. Zato sam stvarno neizmjerno zahvalna svojoj majci, mojoj mami Nadi i mojoj mami Mariji, koji su molile na koljenima za mene. I dalje mole i hvala im. Znači, ako želimo susresti Isusa, Međugorje je idealno mjesto za to. I napokon godišnjica, veliki jubilej, mnoštvo ljudi sa svih strana, kažu 65.000, a svetu misu je služilo 358 svećenika, što je najveći broj do sada. Misu je predstavio fra Miljenko Šteko, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Blažene Djevice Marije. 1981. pred kraj lipnja. Ljeto kao ovo sada, kako samo može biti u Hercegovini. Sunce se igra po uzavrelom kamenjaru, ne dajući naznaku da će se povući i dopustiti malo večernje svježine. Cvrkut je ptica tiši, ali je još tu. Već ponegdje odzvanja i večernja obiteljska molitva. Mnoštvo djece još nije u svojim kućama. Neki od njih u igri. Zajapureni od vrućine traže koju kapljicu vode. Hlada nema, ali oni kako samo to djeca znaju i mogu i u tome vide ljepotu danoga trenutka. I providnost je, braćo i sestre, dopustila da su neki od njih odjednom prema njihovu vlastitom svjedočanstvu doživjeli nešto nesvakidašnje. Kasnije će prenositi detalje i do danas neslomljivo i nepokolebljivo svjedočiti isto kao prvoga dana, kako nam je propovjednik sinoć lijepo to zborio. A svjedočit će da je to Gospa, kraljica mira, najsvetije utjelovljenje majke s djetetom u naručju. Majka svih majki podigla je svoju nježnu ruku i tihim pokretima pozvala ih da joj se približe. Draga braćo i sestre, ostalo je povijest ovih 40 godina. Neizbrisiva i prekrasna povijest koja je poprimila svoju jedinstvenu rječitost u fenomenu Međugorja. Gospa je u svog sina najsavršenija ikona slobode i oslobođena čovječanstva i svemira. I u nju crkva mora gledati da bi u punini shvatila značenje svojega poslanja. Odmah nakon mise odlazimo na Radio Mir Međugorje gdje fra Mario Knezović upravo završava svoju emisiju Agape. Ovdje su se ljudi u Međugorju uspjeli ohrabriti i othrvati svojoj sebičnosti i oholosti i obući se, rekao bih, u jedno pokorničko odijelo i putem sakramenta ispovjedi
novog pomirenja i novog srca imaju novi početak. To je za čovjeka jako važno, jer živimo u vremenu koje nam ne daje drugu šansu. A ovdje su u Međugorju baš ljudi u dolasku u blizinu Gospinu osjećali da mogu početi iznova, da mogu dobiti novo srce, da u njih novi duh Božiji nanovo proizvodi milosti i to je, rekao bih, mnogima bila jedna dionica koju nikada neće zaboraviti. Zato se ti hodočasnici u Međugorju ovdje vraćaju na mjesto svoje radosti, na mjesto svog novog rođenja. Nije za njih to toponim Međugorje, nije za njih više ni važno što se u Međugorju govori, piše, razglaba, raspravlja. To je slično onome što je Marija Magdalena osjetila kad joj Isus oprašta grijehe. Nakon toga nju više ne zanima što govore Rimljani, nije osluškivala više svijet, nije joj važna bila svjetina ni moć, ona je ostala vjerna Isusu na križnom putu, pod križem i prva svjedokinja Isusovog uskrsnuća. Ovdje nema plana, ovdje nema strategije, neki bi rekli da je to i neozbiljno. Ja mislim da je to transparentno. Zašto? Zato što se ovdje u Međugorju ništa nije dogodilo što bi naše zemaljske moći proizvele. Ma koliko se mi možda natjecali, trudili, kolike vještine upotrebljavali, sve bi to ostalo nedorečeno, s vremenom bi usahlo. Tako da mislim, govoriti o budućnosti Međugorja nije naše. Naše je služiti jučer, danas i sutra, osluškivati što Bog od nas hoće, otvoriti svoje srce za one poticaje koji će dolaziti u određenom vremenu i trenutku. Tako da u smislu Međugorja kao mjesta molitve, tu mislim da je budućnost u tom smislu zajamčena. Ljudska srca koja se ovdje obratila više nitko ne može ušutkati, nitko ih nikakvim dekretima ne može dovesti u nekakve druge okvire. To je, mislim, svima jasno. To je sve više jasno i onima koji su se pod navodnicima opirali onome što se u Međugorju događalo, jer se svjedoka ne može ušutjeti. Ja mislim da je danas nepošteno sa ove naše ljudske dimenzije prešutjeti mnoge svećenike, redovnike, hodočasnike, vidioce, kojima nije bilo lako živjeti pod jednim upitnikom. Nije im bilo lako živjeti čak pod ismijavanjem i ignoriranjem. Nije bilo lako prihvaćati kroz ovih 40 godina jednu misao da se nešto ovdje događa što je protivno crkvi, a zapravo znaš da se tu svaki dan crkva manifestira na najdivniji način. Trebalo je to sve iznijeti strpljivo, s ljubavlju, bez gorčine, bez osjećaja trijumfa i osvete. Mislim da je dolazak nadbiskupa Hozera ovdje u Međugorje jedan dar koji je Papa Franjo poslao, a na tragu onoga što je Papa Emeritus Benedikt XVI pripremio, da se kaže ono što se tu činilo i radilo kroz 40 godina, da je bilo na Božju slavu. Da je ono zemaljsko, ljudsko nevažno, a da je važno da su ovdje ljudi u Međugorju osjećali crkvu, počeli iznova živjeti za crkvu, jer danas mi ne možemo prešutjeti tolike, ja bih već rekao, stotine i stotine svećenika koji su baš u Međugorju rođeni. Ovdje je, ja bih rekao, rodilište svećenika i oni su sada u pastvi ovoga svijeta kao oni koji su marijanski Gospini svećenici i pobožnost u svojoj crkvi, u svojoj župi oni promiču i u tom smislu je nadbiskup Hozer, rekao bih, samo jedna potvrda jednog dobrog puta. Monsignor Hozer preminuo je za vrijeme montaže ovoga filma, čime je Međugorje izgubilo velikog prijatelja, ali zasigurno i dobilo gorljivog zagovornika u nebu. Hvaljeni si Marija, mi smo jedna velika obitelj, dolazimo iz okolice Zagreba. Evo, Bog nas je zblagoslovio sa 8 cura i 2 dečka. I evo, s obzirom da je ovo film o plodovima Međugorja, od 40 godina Međugorja, mogu reći da je čitava naša obitelj plod
Međugorja, plod Gospine ukazanja ovdje u Međugorju? Pa mi se ovdje u Međugorju stvarno osjećamo kao kod kuće i u jednom trenutku kad nam je dobro krenulo sa poslom i nekako je sve dobro išlo i skupili smo i nekakve novce, onda smo svakako htjeli ovdje kupiti neki stan, nešto da možemo tu doći, da smo sigurni da uvijek imamo odmor ovdje. Mi bi htjeli puno više ali trenutno ispada da možemo si priuštiti ljeto. Znači čim djeci škola završi, mi smo ovdje. Dakle, početak je sa hodočašćem obitelji koje organiziramo svake godine i to je negdje obično bude sredinom 6. mjeseca i sa završetkom hodočašća obitelji obično ostanemo ovdje i provedemo čitavo ljeto sa djecom ovdje. Kako izgleda jedan dan ovdje u Međugorju? Pa ovdje smo totalno opušteni, nemamo nikakvog puno rasporeda, sve se spavamo dugo smo budni, djeca mogu van, ali ono što nas uvijek, što se svaki dan dešava je krunica u 5 sati ili 6 sati i u 7 sati misa. To nam je recimo svakodnevni rituali, tu idemo stvarno svi i djeca isto uvijek idu i s nama i budu onako tu okolo crkve. I to nam je recimo i mislim da se zato to našoj djeci tako i sviđa ovdje jer smo mi baš puno opušteni i na ništa se ne pazi. Kad se jede, kad koliko se spava i to mislim da je isto jedan lijepi odmor. A kad se nekad poželimo mora, odemo i na more. Tu mi je čitav dan kao nekakva oaza mira, recimo, evo to tako nazovi. I ako neku molitvu možda svoju osobno i propustim, ne doživljavam je tako strašno kao recimo kako bi osjetio kod kuće kad smo u poslu i tako dalje. Kako živite Međugorje inače, kada niste u Međugorju? Od onoga što primite ovdje, kako to primjenjujete kad se vratite u vašu stvarnost? Međugorje je veliki dar nama. Međugorje je mjesto našeg obraćenja. Međugorje, usko sam vezan uz Međugorje jer je od 2002. godine organiziran hodočašća i tako dalje. U svom tom životu ja sam se uvjerio koliko plodova je Međugorje dalo drugima, koliko je plodova dalo meni. Jednostavno naš život je življenje Međugorja, a to je čitanje evanđelja, moljenje krunice, prisustvovanje svetoj misiji, ispovjedi i tako dalje. I onda u tom svom životu vidjeli smo koliko je to koristilo nama u smislu ojačanja braka, u smislu ponašanja prema djeci, u smislu poslovne etike i svega drugoga. Jednostavno to želimo svjedočiti i svjedočimo svima drugima. Gospod jedna poruci rekla, draga djeca, budite nositelji evanđelja drugima i mi to upravo želimo i to radimo. Koliko ovih međugorskih poruka ima u vašem poslovanju? Pa pratimo međugorske poruke svakog 25. i slušamo šta Gospa kaže i Gospa kaže posebno u ovim zadnjim trenucima gdje smo svi nekako mislimo napetosti, korona, nemiri u srcima, a ona kaže budite radosni. I tako ja u salonu uvijek pokušavam baš prenijeti tu radost i da je s Bogom, da se ne moramo bojati, da je Gospa i baš u nekoj poruci sad nedavno rekla živite boje proljeća, znači tu ljepotu i ne bojte se. I to im ja pokušavam i svojim klijentima gdje puno vidimo praznine u srcima, ali da se ne boje, da vide tu radost. Znači ja ništa ne pričam, morate moliti, morate ovo, jer to uopće nisu spremni, ali ja mislim da jednostavno oni znaju da imam puno djece i ako vide tu radost i mir u tom mom srcu, što im ja želim prenijeti, što im ja i govorim, jer ja za sve njih i molim, onda oni isto nekako, mislim da se taj duh Međugorja i njima onda prenese i da nekako nekad neko dobi želju da dođe u Međugorje. Kad živimo baš u ovom nemirnom vremenu. Gospod stalno kaže, draga djeca, ovo je vrijeme milosti. Onda si čovjek razmišlja zašto je ovo vrijeme milosti. Pa upravo zbog toga što je teško vrijeme. Kad je teško vrijeme, onda čovjek Boga traži. A kad čovjek nađe Boga, on ga može naći samo zato što mu je bilo teško. Dok je svima dobro, niko Boga ni ne traže, Bog mu ne treba u životu. Međutim, u ovim teškim vremenima, u ovo vrijeme kad je teško, kad čovjek zaista, kad vidi da svojim snagama više ne može, kad zavapi Bože, pomozi, onda se Bog i otkriva. Zato kažem, svima onima koji će gledati ovaj film, požurite u Međugorje jer sad je vrijeme milosti. Kad ga stvarno priznaju i kad ga Papa prizna, vjerujem da smo blizu nekakvom tom priznanju. Ja znam da su autentična ukazanja i htjela bi samo da onaj duh koji je sve ove godine bio ovdje, da on ostane i kad bude stvarno od crkve priznato, da ostane ovako kako je sad.
Dakle, hodočašće obitelji organiziramo od 2010. Dakle, bile su tu i mnoge druge neke akcije koje sam radio, tipa maratona mira, tipa hodočašća motociklista, pa onda osoba s posebnim potrebama, pa siromaha i beskućnika. Međutim, onda sam od mog kuma dobio prijedlog da bi trebalo napraviti nešto za obitelj. I tad me je zapravo isinulo, pa da, iz obitelji svi mi dolazimo, iz obitelji sve počinje. I upravo obitelji koje su u ovom svijetu toliko ugrožene, koje se raspadaju, koje, dakle, ima i ja strašno teško, počeo sam organizirati to hodočašće. Koncept tog hodočašća je napravljen tako da preko čitave godine skupljam donacije, da bi ovakve, recimo, mnogobrojne obitelji mogle se priuštiti uopće takav dolazak. Onda vozači autobusa mi iziđu u susret pa mi daju jeftiniju cijenu, pa onda ovi vlasnici pansiona ovdje u Međugorju koji mi daju jeftiniji smještaj. Na kraju krajeva tehnička podrška župnika ovdje u Međugorju fra Marka Šakota omogućava da je ove godine bilo 6 autobusa, što je izuzetan velik broj za ovu situaciju u kojoj se nalazimo, a u onoj godini prije korone, kad je trebalo je biti 30 autobusa obitelji. Znači, vidi se kolika je tu potreba obiteljima da dođu na ovako jedno hodočašće. I ovo hodočašće, evo, iz godine u godinu raste. Ono što je meni nevjerovatno, žar djece s kojim dolaze na to hodočašće, roditelji kad bi htjeli preskočiti koju godinu, djeca su ta koja ih nagovaraju, pa ne možemo, moramo ići u Međugorje, Međugorje je jako lijepo. I on se zapita čovjek, a šta im je to lijepo? I onda shvatiš da im je lijepo to kad vide da im roditelji plaču, a da nije zbog problema, nego da plaču zato što osjećaju milost, da osjećaju dodir Božji i to je ono što ih privlači i to je ono što meni kao organizatoru daje poticaj da svake godine iznova na novo žrtvujem se i organiziram tako jedno hodočašće. Međugorje je za nas izraz Božje ljubavi prema nama. Hod na Križevac prikazujem za ovaj film i sve koji će ga gledati. Putem razmišljam o svemu što smo ovih dana doživjeli. Razmišljam o tajnama koje će biti objavljene svijetu kad za to dođe vrijeme. Priča se da bi trebale najaviti velike događaje za vidioce, župu i svijet. Kako bi trebali gledati na sve to? Prema tajnama ja ovako volim reći, ajmo mi gledati ono što znamo. Tajne ne znamo, tajne su tajne. Ajmo gledati ono što nam je poznato. Ajmo to nastojati činiti. A to su Gospine poruke. I ono što nam Gospod želi reći, to nam ona kaže. I to nam kaže u porukama. I ajmo to činiti. A tajne nam nisu dane da ih znamo. One su, zašto su tu, zašto postoje, koji je njihov smisao, ja to ne znam. Ali, kažem, bitno je nešto drugo, a to je ono što nam je poznato, to su Gospine poruke. Uopće ne obraćam pažnju na tajne. Ne bih rekao da me uopće ne zanimaju. Zanimat će me onog trenutka i ako budu otkrivene, tad ću ih naravno čuti, željeti, znati sve o njima i tako dalje. Međutim, zaista, ni najmanje se ne sekiram oko tajnih, ni najmanje ne razmišljam o znaku. Evo kad Gospa kaže o znaku Međugorja, ja bih rekao da smo mi jedan od znaka Međugorja. Znak Međugorja ste vi. Znak Međugorja su svi oni ljudi koji dođu ovdje, koji se vrate u svoju sredinu i za koje se zna da ima problema, teškoće u životu, a on odsjeva vedrinom. Nastavljam dalje po strmom terenu i nailazim na neobičan prizor, negdje između 3. i 4. postaje križnoga puta. Ova je žena odlučila popeti se na Križevac na koljenima. Zaustavio sam se i ohrabrio ju. Ako ne uspije u svojoj namjeri, neka vjerom primi se ono što je Isus za sve nas zaslužio na križu. Zastajem i molim. Kroz misli mi prolazi lik fra Slavka Barbarića koji je u Međugorju ostavio neizbrisiv trag. Pokrenuo je majčino selo za vrijeme rata, za siročad i siromašnu djecu, zatim zajednicu Milosrdni otac za mladiće, ovisnike o drogama i alkoholu, a to je i vrt Svetoga Franje. Zatim mladi fest koji se održava već dugi niz godina. Osobno ga doživljavam kao sveca. Zanimalo me što o njemu misle njegova subraća. Služio je potpuno predan Božjoj ljubavi i Božjem planu i onda kada i on sam nije bio shvaćen od mnogih, ali to na njega nije utjecalo. Njemu je bilo pošto poto donijeti drugima Krista. Ja sam u njemu otkrio veličinu, shvatio da je poseban i
To je prvo iskustvo s Froslavkom je bilo kad sam ja bio u jednoj krizi pred đakonsko ređenje i tada sam Froslavko ja rekao nakon seminara Froslavko da sam ovo iskustvo seminara postaje molitve imao na početku seminara, na početku studija teologije kako bih drugčije studirao. A on meni kaže počni sad. Te njegove riječi mi dan danas jako znače. Počni sad. Dolazim do mjesta gdje je preminuo za vrijeme jednog križnog puta koji se nalazi nadomak Križevca. Čekam na svoj red za molitvu. S vjerom dotičem kamen s njegovim likom i molim ga za zagovor kao prijatelja, kao brata, iako se nikada nismo upoznali. Još koji korak i evo me u podnožju križa. Molim pod križem neko vrijeme i krećem nazad. Volio bih da sam mogao ostati duže, jer su mi to bili jedini trenuci tišine ovih dana. Neki ovdje dolaze na hodočašće, a neki da bi ostali. Melinda Dumitrescu je rodom iz Rumunjske. Nakon čitanja jedne knjige o Međugorju osjetila je poziv i došla živjeti ovdje. Pred njom je bila blistava glazbena karijera koje se odrekla kako bi služila Bogu. Tako je ovdje moja nova dimenzija počela. Na kraju moje studije, akademske studije u Njemačku, ja sam se odlučila živjeti ovdje za nekoliko vrijeme. Fraslavko Barbalj je još bio tu u 2000 i on mi je rekao nemoj nikada violinu, glazbu ostaviti. Jer ja sam počela misliti možda gospodin želi nešto drugo od meni, da sve ostavljam, da se posvetim kao časna sestra. I eto, na vrijeme toga, kad sam ovdje počela za nekoliko vrijeme živjeti, dobila sam jednu veliku priliku. Poziv mi je došao iz Austrije, iz Mozarteuma, to je sanj za glazbenicima, za glazbenike, da sviram koncert i ja bi dobila 500 eura pro minut. Svi znamo da koncert ne traje samo minut, nego duže vrijeme, znači to bi bilo puno novaca. Ali meni nije to uopće privlačilo, nego sam mislila da moram odlučiti se, hoću li ići po tim putima ili nastaviti ovdje još dublje razumjeti koji je moj poziv i što gospodin želi o meni. Odlazimo do Franjevačkog samostana na Humcu gdje susrećem fra Ljubu Kurtovića. S dugogodišnjim voditeljem seminara molitve i posta u šutnji razgovaram dakako o duhovnosti. Kad me neki pitaju da li vi živite gospene poruke, uvijek kažem ne živim onoliko koliko bi trebao, želio i koliko osjećam da mogu više. I ono što sam vidio u Međugorju, Gospa nije rekla nešto novo, nepoznato, nešto što mi ne znamo. Nego govori nam ono što mi i znamo, ali smo zaboravili. I ono što imamo, ali smo to negdje stavili kao neki paket u kojem čuvamo blago, nosimo ga na leđima, nikad ga ne otvorimo. Evo, tako vidim te gospene pozive i poruke da otkrivamo i otkrijemo što više vjeru. Neki će reći meni Međugorje nije potrebno za moju vjeru. Ja priznajem i to. Nekima nije potrebno. A meni je pomoglo da produbim svoju vjeru i da zavolim i crkvu i upoznam više i Gospa, onda preko Gospe Isusa. Od svih poruka, da li vam je neka na neki način ipak posebna? Pa sve su posebne. Nama se može činiti da su jednostavne, neki kažu banalne, ponavljajuće. Ali ako smo iskreni, ono što je jednostavno je i najteže u životu.
I ono što Gospa govori izgleda jednostavno, ali nije jednostavno. Evo recimo molitva krunice, jednostavna molitva, ali teška molitva. Teška kad počnemo moliti, onda vidimo kako je se teško sabrati, kako je se teško koncentrirati. Kad počnemo moliti krunicu, kako nadođe 1000 misli, likova, događaja, napasti, kako lako odlutamo. Sve je to vježba i napor. Bez toga ne ide i ne treba Gospa naših ponavljanja 50-100 puta, nego ja trebam jer sam ja rascjepkan, jer sam ja nesabran, jer sam ja rastresen. Sjećam se jedne poruke, to je Fraslavko zapisao, kad je Gospa rekla, kad su je vidioci pitali zašto si tako lijepa. Onda je ona rekla, lijepa sam zato jer ljubim. I vi ljubite pa ćete biti lijepi, jer ljubav je ono što nam daje ljepotu, a ljepota dolazi prije svega iznutra. I ona poruka Gospina, kad bi znali koliko vas ljubim, plakali bi od radosti. To nije toliko znanje razumom, koliko više otvorenost srca za njezinu stvarnost, živu prisutnost. I vidioci uvijek kažu, mi koji vidimo Gospu, nismo uopće privilegirani u odnosu na vas koji je ne vidite. Jer nije najvažnije Gospu vidjeti. Nikad ne kaže Gospa dođite u Međugorje da mene vidite, nego kaže druge stvari koje su jednostavne, ali su i zahtjevne. Evo, temeljna poruka Međugorja su tih 5 poruka, kako voli naš fra Jozo Zovko reći. Molitva, post, ispovijed, Euharistija i Božja riječ. To su zapravo temelji i naše vjere i sakramenata, jer nas Gospa vodi izvoru i vrhuncu života. To je Euharistija, to je njezin sin Isusa. Nitko od njega bolje ne pozna, jer ga je ona sama nosila po svojim srcem, odgajala ga i pratila do podnog križa. I tu majčinsku ulogu je preuzela od njega, kad joj je rekao, evo ti sina, zapravo evo ti moje djece. I ona tu ulogu vrši do kraja svijeta i zato su njezina ukazanja, zato su njezine poruke. Ja sjećam kad sam bio dijete, majka mi je rekla 100 puta sam ti to rekla. Nekako tako i Gospa. Ako se nama čini da ponavlja, ne bi ponavljala da mi čujemo ili da smo čuli. Evo to jedno je znati, drugo je staviti u život. Možemo znati da je hrana dobra, ali umremo ako ne jedemo. A toliko sam puta i ne samo od drugih, nego i na vlastitoj koži doživio i njezinu i blizinu i zagovor i osjetio da je ona živa i prisutna i da me prati, ne samo mene, nego svakog onog ko se otvori u njezinoj blizini, njezinom bezgrešnom srcu. Što je Međugorje zapravo za svijet svih ovih 40 godina? Međugorje je jedna oaza. Oaza u pustinji ovoga svijeta. U Međugorju su to mnogi iskusili, sam to doživim, iskusim kako je lakše moliti. Lakše se otvori srce u Međugorju. Upravo zbog te blizine. Mnogi kažu u Međugorju se osjećam kao kod kuće. Hodočašće je zapravo slika našega života. Svi su mi ovdje hodočasnici, putnici, ali kad se zaputimo na jedno hodočašće, onda iziđemo iz one naše svakodnevice u kojoj se vrlo lako možemo uspavati i duhovno. Ona nas izbaci iz one svakodnevice, rutine, da postajemo svjesni kome idemo, čiji smo, kome pripadamo i gdje je izvor našega smisla i života. Zato je svako hodočašće jedna prigoda, dar i milost. Međugorje je za mene majka, bezgrešna djevica Marija, živa, prisutna, koja hoda s nama, moli s nama i za nas. Moj posljednji sugovornik je Stipan Šandrk, privatni poduzetnik i svjedok Božje ljubavi iz Zaprešića. Prvo iskustvo moga hodočašća, jedan znak veliki koji mi Gospa ovdje dala je bilo sa hodočašće sa mojom obitelji. Tada sam imao samo 2 djece, Kristijana i Jelenu, i išao sam sa suprugom. Znači bilo je negdje božićno vrijeme ili kratko poslije Nove godine. I mi smo, cijeli dan je padala kiša i mi smo se negdje pred večer odlučili otići na Podbrdo i zahvaliti Gospi za milosti, evo da smo došli u Međugorje, da ona tu i nekako moliti za blagoslov za obitelj.
Na tom putu prema kipu smo išli sami i nigdje nikoga nije bilo. Ni ispred nas, ni iza nas. Apsolutno nigdje nikoga, ono što smo mi fizički očima mogli vidjeti. Ali kako je padala kiša cijeli dan, tamo su bile nekakve, u onoj glini su bile lokvice vode koje su bile apsolutno čiste i bistre. I kako smo mi gore se penjali, u jednom trenutku tamo kratko prije Gospinog kipa vidio sam u tim lokvicama, sam vidio otiske posih nogu. Onako se voda zamutila i baš se vidjeli otisci nogu. Kad smo pošli, vozili smo se doma, onda je Jelena rekla jednostavno da je vidjela bose noge mlade žene koja je išla ispred nas i ostavljala tragove. Vodio sam jako puno hodočašća sa molitvenim zajednicama. Evo, ja bih ispričao jedan događaj kad smo imali jednu mladu ekipu u autobusu i krenuli smo iz Zagreba i cijelim putem, inače kad idemo na hodočašće, jako smo puno molili i taj put smo posebno molili jer je bilo jako puno mladih unutra u autobusu. I kako smo mi krenuli sa molitvom, jednu krunicu, drugu krunicu, nagovor, treća krunica, to je njima nekima jako to teško palo. Jedna je djevojka, sjećam se, govorila, čuo sam je vrlo jasno kako govori: Bože moj, ko smo mi krenuli s ovom ekipom, ovo ništa nije normalno, ovo mi ćemo poluditi, nije moguće da ćemo mi do Međugorja morati durati ovaj teror, otprilike tim riječima je govorila. Kad smo išli, nastavili smo dalje, išli smo moliti, baš smo molili da Gospa učini čudo, da dotakne ta srca, Isus, mlada srca, evo da ih Bog promijeni, da jednostavno prime tu milost Božju, da shvate koja je to milost moliti sa Gospom, moliti sa Marijom. Kad smo došli u Međugorje, drugi ili treći dan smo išli gore na Križevac. U tom trenutku dok smo se spuštali, Bog je učinio takvo znamenje, takva čudesa da te osobe, odnosno više, sad govorimo više osoba koje se godinama nisu ispovjedale, možda i desetljećima. Jedna je rekla od tih osoba: ja se ne znam ispovediti, ja ne znam kako ću se ispovediti. Ja sam nekako hrabio, rekao sam: pa sjeti se Marije Magdalene, ona nije ništa govorila, ona je došla i plakala je. Tako i ti, molit ćemo Gospu da te dovede do onog svećenika koji trebaš doći, da on razumije, da možda i ne znaš ispovjediti, ali Isus zna sigurno što ti trebaš učiniti. Uglavnom svjedočanstvo poslije tog dana, poslije te ispovjedi je bilo jednostavno fenomenalno. Ta žena je završila u suzama sve do Zagreba, ona je non stop plakala, vidjelo se baš obraćenje, vidjela se ona milost Božja kako je prodala u njeno srce, njen život. Kad smo se vraćali u Zagreb, ona je svjedočila u autobusu pred svim hodočasnicima kako je Bog dotakao po toj ispovjedi i kako je tu bilo nešto fenomenalno. Ona djevojka kojima sam u početku govorio da je bila jako protiv hodočašća, odnosno molitve, nije Bog tako dotakao da je to bilo jedno fenomenalno iskustvo i svjedočanstvo kako je Bog nju dotakao, kako se ona promijenila na tom hodočašću i koliko je ona milosti primila. Ja bih ovdje još samo kratko rekao jedno moje iskustvo, znači na ukazanjima. Prvi put kad sam bio na ukazanju, ali jako blizu mjesta ukazanja u dvorani Čenakulo, Mirjana je imala ukazanje u trenutku ili nekoliko sekundi ili djelića sekunda, ne mogu to sad reći fizički koliko je to trajalo, sam osjetio jednu posebnu milost. To je nešto što se sad ne može riječima opisati, ali ja bih rekao otprilike onako kako je Sveti Pavao rekao: niti je oko vidjelo, niti je uho čulo. Ja u tom trenutku sam samo jedno želio, da to nikad ne prestane, da budem negdje sam, jednostavno u toj milosti koju mi je Bog dao, da vječno nekako uživam, da to zadržim za sebe u srcu kao što je to Gospa činila. Evo, zadržati u srcu tu milost koju je Bog dao. Ovo je mjesto na kom se spaja nebo i zemlja, ovo je mjesto Božje objave, ovo je mjesto milosti za sve ove naraštaje i generacije koje su ovdje. I vjerujem da se ovdje odvija bitka za čovjeka, bitka za obitelj i vjerujem da je sad ovo vrijeme milosti u koje će Gospa sigurno, kao što je i objavljeno u Otkrivenju, po milosti Božjoj i po poslanju Gospinom, jer ona je izabrana od Boga da satre glavu zmiju i ja vjerujem da se to ovdje događa. Korona kriza ostavila je traga, ali nakon 1.5 godina hodočasnici su ponovno ovdje. Na sve strane mogli smo zateći ovakav prizor. Pjesma, razraganost, molitva. Susretali smo tako Poljake, Koreance, Brazilce, Ukrajince, Hrvate. Zahvalan Bogu hodam Međugorjem za ovu milost da sam mogao biti ovdje i služiti na ovakav način.
Bilo je ovo moje 15. hodočašće u Međugorje i bilo je predivno, jer kao i uvijek Međugorje je uvijek Međugorje. Ako mene pitate, ovdje su uvijek otvorena nebesa.